地主还是地点吗？Jebo je otac, ni kruga nisu napravili, vidi, odošao odmah kući. Ha, nečije jato ima, vjerojatno divlji, jedno 7, 8, 10 komada. Malo desno, malo lijevo, ali nema kruga, odošao ravno kući. I to se zove trening. Kad radiš s golubovima i treniraš. A ne drkat kurac po Njemačkoj tamo. Čuo?